Pitanju medicina koja je jedna od bitnih stvari za našu budućnost kako bi spasili razne živote. Naš doktor je naučio da se prevarom i novcem ne može sve postići, a i još na našu sreću i naš pacijent je živ i zdrav i spašan. Hvala. Vidjeli ste sada na kraju da ovaj prsten čisto zlo i dalje sa zlim. I jako smo probali da pobjedimo, jako smo dali sve od sebe. Korupcija je, brate, uvijek tu. Možeš ti protiv toga. Što ćemo? Koliko god da se borimo? Korupcija. Ali bez obzira na to, bez obzira na sve, nikad mi ništa ne ide za ruku. Da sam posljednji u koralovu i na cijelom svijetu, opet bi bio drugi. Ne, bih najgori. I kako da, i kako da čovjek ne bude podložan varanju? Nema emocija u ovim igrama. Labilnost ljudskog karaktera. Živite slobodno. Ali da bi živjeli slobodno, treba će mi vaša pomoć. Da izgradimo Bogu u neba. Šahmat. I... A!